Poštovani gledatelji, dobra večer. Gledate Zrcalo tjedna. U tjednu koji je iza nas predsjednik HDZ-a i HNS-a Dragan Čović preuzeo je predsjedavanje Državnog doma naroda. Tom prigodom Čović je održao i druženje s novinarima u parlamentarnoj skupštini BiH. Predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Dragan Čović izjavio je na druženju s novinarima da će narednog tjedna biti održan sastanak predstavnika njegove stranke s predstavnicima stranke Demokratske akcije. Stvoreni su svi uvjeti za formiranje vlasti, vijeće ministara neće funkcionirati dok ne usaglasimo stavove tri političke stranke, a imat ćemo kolege sljedećeg tjedna. Za formiranje vijeća ministara ne postoji nijedan preduvjet, izuzev pojedinačnih stranačkih uvjetovanja, kazao je Čović. Smisao prvog sastanka sa SDA je stvoriti preduvjete da bi se sjelo, da bi sva trojica mogli sjesti ili sva tri partnera politička u nekom izaslanstvu. Format u Mostaru će biti 1+3, da li ćemo tako praviti sutra kad budemo svi zajedno za stolom. Vidjet ćemo, to mora biti dogovor sve tri strane. I moguće je još da napravimo, ja sam zakazao kolegi, jer mi je to sad obveza za idući tjedan, odnosno 14. 11. Moguće je da u tom tjednu bude i zajednički kolegi oba doma, gdje bi pozvali i predsjednika SNSD-a, kao člana predsjedništva, pa i gospodina Džaferovića kao člana predsjedništva jer je dio SDA. Poručuje kako ne podržava da se formiranje vlasti na nivou BiH uvjetuje slanjem ANP-a, ali daje punu podršku za NATO integracije. Stvorili se svi preduvjeti da imamo izvršnu vlast. Naravno, dok se ne uspostavi vijeće ministara, neće funkcionirati ni parlament u punini, jer nemamo ni silni povjerenstva koji nam trebaju da bi parlamentarne sjednice se mogli zakazivati. Evo, ja sam preuzeo prisjedanje u ponedjeljak Doma naroda, imat ćemo kolege idući tjedan. Ja ću opet zamoliti kolege da pokušamo nešto uraditi, ali znam što je redoslijed stvari. Redoslijed stvari je imenovati novo vijeće ministara i pokrenuti čitav proces istovremeno. To možemo odmah, za to ne postoji nijedan razlog, nijedan preduvjet iz naših koji sami izmišljamo sebi da bi blokirali proces. Kada je riječ o presudi Europskog suda za ljudska prava u Strasburgu, u slučaju Irme Baralije protiv Bosne i Hercegovine, Čović je kazao kako niko ne treba govoriti Ustavnom sudu BiH kada će donositi odluke vezane za održavanje izbora u Mostaru. Imate odmah razmišljanja kako ko doživljava presudu s kuta politike koju zastupa ili kako gleda na odnose u Bosni i Hercegovini. Ja osobno mislim da ona treba biti samo jedna od onih koje smo donijeli i mi u Bosni i Hercegovini, ono što smo dobili od suda u Strasburu u proteklom vremenu. Drugim riječima, ja sam duboko uvjeren da izborni zakon treba promijeniti u jednom malom koraku i ne mislim da možemo nešto mega napraviti u kratkom vremenu, a ono će morati sadržavati upravo na tragu odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji se ovdje stavlja u kontekst ove presude, što je opet priča za sebe, jel, s formalnog pravnog aspekta. I ovo što nam je došlo iz Strasbura, znači i kad je u pitanju grad Mostar, svakako jer su dogodne lokalni izbori i moraju se održati u Mostaru. To, i da nije bilo ove prosude, to bi bilo tako. Ili moj stav bi jednako isti, jednako tako kod Doma naroda i predsjedništva. Nezamislivo je da u jednoj normalnoj državi Ustavni sud donese odluku i vi je ne provedete. Iz iskustva i naš Ustavni sud ima dosta odluka koje nisu provedene, ali ćete naći da sud u Strasburgu ima tisuće odluka koje nikad niko nije proveo, što je opet apsurd te demokracije koja se veže, kazao je Dragan Čović. Iako se ovoga tjedna sastanak lidera HDZ-a i SDA treba održati u Mostaru, on je otkazan radi privatnih razloga Bakira Izetbegovića. Sastanak bi se trebao održati idućeg tjedna, a pogledajmo kakva su očekivanja lidera SDA. Iz onoga što je rekao gospodin Čović, pa reklo bi se otprilike da nema tu ništa posebno novog, osim što je tu možda nova spremnost HDZ da ipak krene u formiranje, rekonstruisanje faktički federalnog dijela vlasti, bez tvrdog uslova da prvo ide zakon. On će vjerovatno, koliko sam mogao da pročitam između redova, traži da se tu neki principi usvoje, da se preuzmu neke obaveze konkretnije, ali neće insistirati na samom zakonu. Ali nisam siguran. To je kao što rekao, ono što između redova čitam. Razlozi su personali. Ja sam imao svoj razgovor koji nisam mogao jutro otići. Sastanak ćemo, ponudili smo već u srijedu da imamo sastanak ili u petak. U petak su se sveteli, pa Hrvati ne mogu, Katolici ne mogu. Srijeda ne dolazi također u obzir. Nisu gospodin Čović i ostali u Mostaru, pa vjerojatno ponedjeljak ili tamo nekad početkom sljedeće sedmice.
Europski sud za ljudska prava objavio je presudu kojom se Bosni i Hercegovini nalaže da mora izmijeniti zakonodavstvo kako bi se omogućilo održavanje demokratskih izbora u gradu Mostaru. Sud u Strasburgu u predmetu Baralija protiv Bosne i Hercegovine jednoglasno je odlučio da je došlo do povrede Europske konvencije o ljudskim pravima, odnosno kršenja opće zabrane diskriminacije. Državi Bosni i Hercegovini naloženo je da mora izmijeniti relevantno zakonodavstvo najkasnije u roku 6 mjeseci nakon što presuda postane konačno. Podsjetimo, po tužbi potpredsjednice naše stranke Irme Baralije, Europski sud za ljudska prava u Strasburu presudio je kako neodržavanje izbora u Mostaru predstavlja kršenje opće zabrane diskriminacije iz Europske konvencije o ljudskim pravima, te je naložio Parlamentarnoj skupštini BiH da u roku od 6 mjeseci postigne dogovor o održavanju izbora u Mostaru. Nakon ovoliko godina nama treba rješenje koje je jednostavno, koje je razumljivo svim građanima, koje će ih motivisati da se uključe i da budu aktivni građani, što je pretpostavka svakog demokratskog procesa. I tad smo mi rekli neka bude jedna izborna jedinica i neka bude direktni izbor gradonačelnika. Hajmo da napravimo stvari jednostavnima. Nakon 10 godina nama ne treba povratak u prošlost i kalkulisanje i prebrojavanje krvnih zrnaca. Ovo danas je apsolutno, znači, svima nama poruka da pravda postoji. Jest da smo je dugo čekali, ali postoji. Presudu je pozdravio i gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić, koji je poručio kako će ona otvoriti čitav niz procesa za implementaciju i ostalih presuda. Vi znate da u ovoj zemlji ima jako mnogo ovih presuda koje nisu realizirane. Mislim da će to biti jedan sad novi put, jedan novi pritisak na politiku da bi se to pitanje razriješilo. Ono što nije dobro iz ove presude je da se praktično daje mogućnost Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, ukoliko se ne donese politička odluka i ne donese se zakon izborni za grad Mostar, da sud može donijeti privremeno rješenje. Mislim da to u demokratskom svijetu u principu nije dobra stvar. Da se izbori iduće godine trebaju održati i u Mostaru, smatraju i u najvećoj bošnjačkoj stranci SDA. I dok u izjavi za medije prije početka glavnog odbora stranke Bakir Izetbegović nije previše otkrio, nakon sjednice bilo je sasvim jasno na koji način SDA želi uređenje Mostara. U priopćenju se navodi da žele poseban zakon o gradu Mostaru, koji bi se uredio kao jedinstveno gradsko područje s više jedinica lokalne samouprave, uz obveznu rotaciju na čelnim pozicijama u gradu. Imamo i presudu koja se odnosi na Mostar i tu stvarno kanimo intenzivirati te razgovore i konačno doći uskoro do rješenja. S obzirom na to da je za idući tjedan najavljen sastanak izaslanstava HDZ-a i SDA, zaočekivati je i da se ova tema nađe na dnevnome redu. Imate odmah razmišljanja kako ko doživljava presudu s kuta politike koju zastupa ili kako gleda na odnose u Bosni i Hercegovini. Ja osobno mislim da ona treba biti samo jedna od onih koje smo donijeli i mi u Bosni i Hercegovini, ono što smo dobili od suda u Strasburu u proteklom vremenu. Drugim riječima, ja sam duboko uvjeren da izborni zakon treba promijeniti u jednom malom koraku i ne mislim da možemo nešto mega napraviti u kratkom vremenu, a ono će morati sadržavati upravo na tragu odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji se ovdje stavlja u kontekst ove presude, što je opet priča za sebe, jel, s formalno pravnog aspekta. I ovo što nam je došlo iz Strasbura, znači i kad je u pitanju grad Mostar, svakako jer su dogodne lokalni izbori i moraju se održati u Mostaru. I da nije bilo ove prosude, to bi bilo tako. Razgovori između stranaka će dati neki put, ali sami HDZ i SDA ne mogu donijeti odluku u parlamentu, poručuje gradonačelnik Mostara. Nemojte stalno vršiti pritisak na HDZ i SDA, jer parlament je jedna cjelina koja većinom donosi, rekao bi, zakone, a ako te dvije stranke nemaju, onda ni iluzorne, samo vršiti pritisak na te dvije stranke. Tako da pitanje vladavine prava u Bosni i Hercegovini danas u jednom zastoju, jer vidite da uspostava vlasti ne ide, da znači ne funkcionira ta parlamentarna većina i u takvim okolnostima vrlo je teško očekivati donositi neke važne odluke. Presudu o Mostaru prokomentirao je i predsjednik federacije Marinko Čavara. Za FENU je poručio kako je jedna mogućnost da se u Mostaru održe izbori kao u svim gradovima i općinama u BiH ili da se napravi model koji će biti primjenjiv za sve druge gradove i općine. U tjednu koji je za nas obilježena je 19. obljetnica osnivanja Hrvatskog narodnog sabora. Koja je uloga ove institucije, je li opravdala svoje očekivanja i koji su planovi za budućnost, pitat ćemo glavnog tajnika HNS-a, gospodina Josipa Među. Gospodine Među, dobro večer, dobrodošli u Zrcalo tjedna. Hvala na pozivu. Evo, 19. obljetnica osnivanja Hrvatskog narodnog sabora. Šta je zapravo bio razlog osnivanja HNS-a?
Pa evo, ja mislim da većina javnosti je upućena u situaciju koja je 2000. godine nastala nakon Berijevih pravila, nakon provedbe izbora, gdje se tada formirala takozvana alijansa, u biti vlast bez legitimnih predstavnika Hrvata, i jednostavno Hrvatski narodni sabor je bio odgovor na situaciju koja je nastala u to vrijeme. On je okupljao sve hrvatske stranke i u tom momentu je poslana jedna jaka poruka i domaćoj i međunarodnoj javnosti da u biti ono što se događa u Bosni i Hercegovini nije dobro, da pozicija Hrvata je ugrožena, i tada je došlo do određenih korekcija u da kažem, izbornim pravilima koje je tada privremeno izborno povjerenstvo radilo kao eksponent OSCE-a. I evo, nakon izvjesnog vremena, na izborima koji su nakon toga nastali, hrvatske stranke su uspjele povratiti poziciju koju su nekada imale prije. Tako da u tome periodu Hrvatski narodni sabor je proveo na neki način jednu konsolidaciju, jednu koncentraciju hrvatskog političkog tijela u koaliciji jednoj zajedničkoj, koja je, mislim, evo, dala svoj rezultat. Nažalost, ona je ostavila određene posljedice po funkcioniranje političkih stranaka, po određene pojedince koje je međunarodna zajednica u to vrijeme smjenjivala s pozicija. I evo, danas smo u poziciji da na neki način ponovo Hrvatski narodni sabor djeluje i brani pozicije Hrvata i hrvatskih stranaka, upravo iz razloga što je nametnutim sada izmjenama Ustava, izmjenama izbornog zakona, također se pojavila mogućnost da se uzurpira volja, dakle, biračkog tijela, i da imamo u vlasti one predstavnike naroda koji nisu demokratski legitimno izabrani, znači nemaju taj legitimitet hrvatske izborne volje. Evo, spomenuli ste, rekli ste da je Hrvatski narodni sabor zapravo nastao kao neka vrsta odgovora na tadašnju politiku. Samo njegovo djelovanje i danas govori da to pitanje nije riješeno. Nažalost, upravo tako. Dakle, mi smo, ajde kažem, paralelno ili među vremenu pokrenuli pred Ustavnim sudom određene procese. Dakle, javnost također dobro zna da je 2009. pokrenut predmet Mostara pred Ustavnim sudom. On je riješen na način da je Ustavni sud uočio diskriminaciju u načinu izbora vijećnika za gradsko vijeće i poništio određene dijelove izbornog zakona koji se odnose na grad Mostar. Isto tako u predmetu Ljubić Ustavni sud je jasno zauzeo stajalište da izbori izaslanika za Dom naroda u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine nije sukladan demokratskim standardima, te je također poništio određene odredbe izbornog zakona. Nažalost, evo, od 2014. pa do danas nije se postigao politički dogovor kako izmijeniti izborni zakon, i u čitavoj, kažem, tom procesu, svim tim razgovorima, predstavnici HNS-a su, kažem, dominantnu ulogu igrali oko pokušaja dolaska do dogovora. Mnogo modela, mnogo varijanti je nuđeno, razgovarano, ali evo, do dana današnjeg se nije došlo do kvalitetnog dogovora. I u jednom i u drugom slučaju, kad je u pitanju Mostare, kad je u pitanju izbor izaslanika za Dom naroda, dakle, Ustavni sud Bosne i Hercegovine, u kojime, evo, sjede i predstavnici i strani suci, je jasno i nedvojbeno ustanovio da se radi o kršenju što Ustava Bosne i Hercegovine, što međunarodnih konvencija i deklaracija. Tako da nejasno je zašto se izbjegava, dakle, postići dogovor. Prije svega, bošnjačka strana to čini i vjerojatno želi sačuvati one dosadašnje pozicije koje su omogućavale da se manipulacijom primjena odredbi izbornog zakona u biti uzurpira hrvatska biračka volja. Razgovarat ćemo svakako još o izbornom zakonu i o gradu Mostaru. Vidimo da njoj i sud presudu potom, ali evo da se malo vratimo na HNS. Ko čini sve Hrvatski narodni sabor, tko ga čini u njegovom početku, tko ga čini sada i na koji način, je li neka politička stranka mora biti dio Hrvatskog narodnog sabora? Dakle, Hrvatski narodni sabor čine pojedinci, institucije koji prihvaćaju program Hrvatskog narodnog sabora, prihvaćaju njegov statut i djeluju sukladno tome. Dakle, to su prije svega svi oni koji su, da kažem, izabrani ili imenovani na bilo koju od pozicija u zakonodavnoj izvršnoj vlasti,
a da su predstavnici, kažem, pravnih osoba, to su i političke stranke, koje su prihvatile načela Hrvatskog narodnog sabora. To mogu biti pojedinci koji prihvaćaju ta načela, tako da u biti Hrvatski narodni sabor na svom posljednjem zasjedanju je, mislim, ima oko nekih 630, 640 izaslanika koji se uklapaju u ovu... Sa čitavog teritorija Bosne i Hercegovine. Dakle, od Republike Srpske, Distrikta Brčko, Federacije, dakle, svi oni koji su predstavnici stranaka koje su prihvatile načela HNS-a, a nalaze se na nekoj od ovih pozicija koje sam malo prije spomenuo, bilo da se radi o vijećnicima u općinskim vijećima do zastupnicima u državnom parlamentu, su punopravni članovi Hrvatskog narodnog sabora. Hrvatski narodni sabor ima svoja tijela, to je predsjedništvo, to je glavno vijeće. Bira ih na svome zasjedanju i on djeluje sukladno zakonima Bosne i Hercegovine i to tako funkcionira. Dakle, kad je u pitanju taj formalni dio funkcioniranja Hrvatskog narodnog sabora. Spomenuli ste tijela, na koji način se bira predsjednik? Predsjednik se bira na saboru, na zasjedanju sabora. Predsjedništvo je sastavljeno od, dakle, pola članova predsjedništva čine predstavnici političkih subjekata, odnosno pravnih osoba koje imaju izabrane vijećnike, zastupnike na bilo kojoj razini i pola ih se bira neposredno na saboru. Glavno vijeće imenuje predsjedništvo. Predsjedništvo također imenuje predsjednika glavnog vijeća, voditelja odjela glavnog vijeća. Po statutu postoji savjet Hrvatskog narodnog sabora i imenovanje savjeta u kojem mogu biti predstavnici kulturnih, vjerskih, akademskih institucija je predviđeno za, evo, naredni period. Tako da će i to na neki način ojačati kapacitet Hrvatskog narodnog sabora, ali uglavnom, kad je u pitanju njegov rad, on se ogleda dominantno kroz dva tijela, to je predsjedništvo i glavno vijeće. Jedno vrijeme sabor nije zasjedao. Šta je bio razlog? Razlog je bio, dakle, taj što su nakon vlade alijanse, znači nakon toga perioda kada je uzurpirana bila vlast hrvatskog naroda, došlo je do toga kohezijskog povezivanja, dakle, i djelovanja stranaka Hrvatskog narodnog sabora na narednim izborima, tako da je u biti nakon toga hrvatske stranke su ostvarile jedan od najboljih rezultata do tada i jednostavno njihova pozicija u tijelima zakonodavne i izvršne vlasti je bila sukladna volji biračkog tijela Hrvata. Dakle, u tom ambijentu Hrvatski narodni sabor, ajde da kažem, nije morao dominantno igrati onu ulogu kakvu igrao prije toga i kakvu igra danas. Kada spominjamo političke stranke unutar Hrvatskog narodnog sabora, neke od stranaka su zamrzle svoj status, Hrvatska republikanska stranka i Čaplinska neovisna stranka. Da, na jednoj od sjednica predsjedništva HNS-a oni su informirali članove predsjedništva da poduzimaju takvu odluku. Osobno mislim da to nije dobro i da će se oni vjerojatno u nekom momentu ponovo angažirati u radu Hrvatskog narodnog sabora. Hrvatski narodni sabor jednostavno je jedna široka platforma koja definitivno nema razilaženja kad su u pitanju ključni nacionalni interesi Hrvata u Bosni i Hercegovini, kad je u pitanju pozicija, kad je u pitanju ustavna pozicija, konstitutivnost i izmjene izbornog zakona. Hrvatski narodni sabor po meni je jedina platforma unutar koje se može unutar hrvatski pluralizam provoditi. I tu zaista nikome nije bilo uskraćeno da bilo koje mišljenje, bilo koje stajalište ona iznese. Kada je u pitanju djelovanje, da kažem, prema vani, službeno političko djelovanje dužnosnika HNS-a, ono je uvijek bilo utemeljeno na odlukama HNS-a. Ja znam da na lokalnim razinama često je bilo određenih prigovora da stranke HNS-a ne surađuju, međutim, to je dio nekakvog procesa, to je i do ljudi koji su na lokalnoj razini angažirani kroz stranke članice Hrvatskog narodnog sabora. Često se znalo čuti da se, ajde da kažem, težište odgovornosti stavlja na HDZ BiH, oni jesu najveća stranka komponenta Hrvatskog narodnog sabora.
Međutim, naglašavam još jednom, ponavljam, dakle, kad su u pitanju ključna je politička stajališta i nacionalni interes i djelovanje koje se odnosi na tu razinu, apsolutno jedinstvo unutar HNS-a postoji. Spomenuli ste lokalnu razinu, iduće godine su lokalni izbori. Kako će HNS nastupati iduće godine na lokalnoj razini? Dakle, još nisu krenuli, da kažem, formalni razgovori i analize mogućeg nastupa stranaka HNS-a na lokalnim izborima. Vjerujem da se priprema možda koncepcija koja je i do sada na neki način bila u opticaju, a to je da u svim onim općinama i sredinama gdje je hrvatski nacionalni interes nije ugrožen, određeni segment pluralizma će se sigurno pojaviti. Tamo gdje je potrebno zajednički nastup, gdje je potrebno zajedničko djelovanje da bi se osvojio što veći broj glasova u općinskim vijećima, odnosno načelničkih pozicija, prije svega u središnjoj Bosni i određenim općinama, dakle i Hercegovine i drugih područja, mislim da će Hrvatski narodni sabor nastupiti kao jedan oblik koalicije zavisno od sredine u kojoj djeluje. Ajmo se vratiti, malo prije ste govorili o Mostaru. Sud za ljudska prava donio presudu u kojem se nalaže izmjena izbornog zakona u Mostaru. Vi ste bili dio pregovaračkog tima prošle godine kada su političke stranke organizirale sastanke u Mostaru vezane uz dogovor izmjene izbornih pravila u gradu Mostaru. Koji je to prijedlog koji Hrvatski narodni sabor će podržati kada je u pitanju Mostar? Dakle, mi smo dosta dugo i kvalitetno, da kažem, razmatrali zajedno s ostalim strankama koje djeluju na području grada Mostara one ključne parametre iz odluke Ustavnog suda koje se odnosi na grad Mostar. To je znači napraviti korektan izbor vijećnika za gradsko vijeće, jer je Ustavni sud utvrdio da je prethodni model bio diskriminatorski, i riješiti problem središnje zone, da sad ne ulazim u detalje, koja je do sada djelovala kroz, da kažem, samo gradsku listu. Mi smo kroz razgovore došli do određena dva modela. Jedan od tih modela predviđa jednu listu koja uključuje pet gradskih predizbornih područja uz primjenu odredbi izbornog zakona koji dio mandata uključuje sa takozvane kompenzacijske liste. I drugi model koji predviđa dvije liste, dakle lista za pojedine izborne jedinice i ovu gradsku listu. Mi smo otvoreni prema bilo kojem od tih modela. Šta je prihvatljivo za HNS? Pa, prihvatljiv je jedan i drugi model. Ja mogu reći šta je praktičnije. Znači, svaka općina, svaka jedinica lokalne samouprave u Bosni i Hercegovini, kad izađe građanin da glasuje, dobije jednu listu i on glasa za svoje gradsko vijeće. I mi mislimo da bi to bilo. Dobro, Bošnjaci tu budu, neće ne biti diskriminirani da neće. Ja, gledajte, tu nema diskriminacije. Dakle, kod ovoga modela koji je ponuđen, dakle, on je apsolutno istovjetan izboru izaslanika, odnosno zastupnika, recimo u zastupnički dom parlamenta federacije. Dobro, šta je sporno onda tu ako? Sporno je nešto što ne bi trebalo biti sporno i ne bi trebalo biti uopće predmet raspravljanja na ovoj razini. Dakle, SDA, odnosno bošnjačka strana, neke bošnjačke stranke, ne sve, su pokušale da se na neki način uvede i otvori priča o izmjenama statuta Mostara. I da se na neki način dogovore određeni elementi koji ni praktično, ni politički, ni ne znam kako, nisu realni. Dakle, ne može sadašnja, bilo kakva da je politička garnitura, određivati nekakve buduće korake nekom drugom gradskom vijeću. To radi izabrani vijećnici. Dakle, ako se želi mijenjati statut, on je u nadležnosti gradskog vijeća. Kada definiramo način izbora za novo gradsko vijeće, tada je slobodno gradskim vijećnicima da mijenjaju, prilagođavaju statut itd. Određeni zahtjevi, kao što je bilo uvođenje pozicije dogradonačelnika ili neke druge stvari, možda zvuči, kako bih rekao, iznenađujuće, ali recimo mi smo rekli da i to je moguće, ali na način da interveniramo u Zakon o lokalnoj samoupravi. Tako da, znači, kad bi u Zakonu o lokalnoj samoupravi, kad bi to izmijenili, znači svaki grad općina znači, bila na funkciju dogradonačelnika iz reda drugog naroda. Ako uvodimo nekakvo pravilo, hajmo neko ono bude univerzalno pravilo.
Dakle, ako se želi imati pozicija dogradonačelnika, zašto ona ne bi bila u Travniku, u Bugojnu ili ne znam bilo kojoj drugoj općini. Jesu li pristali na to iz SDA? Na to je nastala šutnja. Nisu bili spremni da se o tome razgovara. Međutim, jasno je da na ovoj razini, kad je u pitanju dogovor oko izbora, odnosno modela izbora za gradsko vijeće, mi jednostavno nemamo mandat ići tako daleko i dogovarati stvari koje nisu u našoj nadležnosti. Znači, vi se zalažete za izmjenu načina biranja ili ovih izbornih pravila koje je nadležni Ustavni sud, ali da novo gradsko vijeće bira, odnosno vrši te neke izmjene statuta što predlaže SDA. To je i ustavna i zakonska i statutarna norma. Dakle, gradsko vijeće je nadležno za izmjene i dopune statuta. Niko drugi. Dakle, ako nema gradskog vijeća, moramo ga prvo izabrati i neka radi svoj posao. Spomenuli smo Europski sud koji je donio presudu u slučaju Boralija. Također u jednom segmentu se spominje kako će parlament je dužan izmijeniti izborna pravila u roku pola godine ako to ne da Ustavni sud je dužan izmijeniti. Gledajte, Europski sud za ljudska prava nije ništa novo, kako bih rekao, donio što već nije poznato, što nije posljedica odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Znači, Ustavni sud je zadužio parlamentarnu razinu, dakle parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, da usvoji izmjene i dopune izbornog zakona. U ovom konkretnom slučaju za grad Mostar. Europski sud za ljudska prava to isto ponavlja, uspostavlja neke rokove od 6 mjeseci gdje to parlament treba napraviti i onda daje mogućnost da Ustavni sud po potrebi intervenira. Mislim da bi bilo puno bolje i prihvatljivije da se kroz dogovor, kroz kompromis dođe do izmjena izbornog zakona. Dakle, na ovim prijedlozima o kojima smo već do sada razgovarali i da upravo kroz parlament Bosne i Hercegovine se usvoji izmjena izbornog zakona prema kojoj bi bilo moguće provesti izbore u gradu Mostaru. Intervencija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine je i do sada na neki način možda bila moguća. Ja ću podsjetiti da je Ustavni sud kao pozitivni zakonodavac na sličan način djelovao u odluci svojoj o izmjeni naziva općina i gradova u Republici Srpskoj, kada je svojom odlukom ukinuo. Dakle, on nije naložio nekoj parlamentarnoj razini da donese izmjene i dopune zakona pa da to napravi, nego je on izravno ukinuo prefiks ili sufiks Srpska. I to je jedina presuda, koliko znam, Ustavnog suda Bosne i Hercegovine te vrste. Sada na neki način Europski sud za ljudska prava implicira da bi možda mogao Ustavni sud na sličan način postupiti u slučaju Mostar. Mada još jednom naglašavam, mislim da bi to bilo, da to ne bi bilo dobro, da možda na taj način bi se na neki način osjetilo, bar je nekakva, da kažem, moja impresija da na taj način možda bonske ovlasti se na neki način prenose na Ustavni sud Bosne i Hercegovine, što nije dobro. Nama je potreban dogovor, nama je potreban kompromis, a mjesto za to je dogovor političkih stranaka, implementacija toga dogovora u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Ali to se postavlja, gospodine Međo, dva pitanja. Jedno je da već dugi niz godina traju ti neki pregovori oko Mostara. Uspomenuli ste malo preizborni zakon o načinu biranja zastupnika u Federalni dom naroda. S druge strane, imamo upravo i loše primjere nametanja odluka od strane visokog predstavnika, pa sa njima niko na kraju nije zadovoljan. Dakle, očito se pokazalo da te nametnute odluke od strane visokog predstavnika OHR-a u biti predstavljaju na neki način ključ problema funkcioniranja Bosne i Hercegovine. Bar kad je u pitanju hrvatska strana, dakle i Mostar i izmjene Ustava Federacije, izmjene izbornog zakona su u biti posljedica nametnutih odluka visokog predstavnika. Dakle, ako je u dva ta vrlo važna segmenta morao intervenirati Ustavni sud kroz svoju odluku da se radi o diskriminaciji, o kršenju ne samo Ustava Bosne i Hercegovine, nego i međunarodnih normi, onda je to vrlo jasna poruka da takav pristup nije bio dobar i da jedino dogovor, da kažem, domaćih sudionika može dati kvalitetan ishod. Međutim, ako je jedan od tih sudionika na neki način zadovoljan sadašnjim stanjem, onda je očito teško očekivati da sam pristane i prihvati bilo kakve promjene koje mu možda na prvi pogled ne ide u korist. Po meni je to takav pristup izabrala SDA, odnosno bošnjačka politika, jer bilo koja promjena koja bi se morala
kako bih rekao, dogoditi, a da je usuglašena sa onim što je rekao Ustavni sud, mijenja poziciju i smanjuje mogućnost manipulacije bošnjačkoj strani kad je u pitanju izbor hrvatskih predstavnika. Što znači nakraj da međunarodna zajednica nije reagirala ovim svojim nekim odlukama, danas mi ne bi uopće raspravljali o tome, Hrvati bi vjerovatno imali... Gledajte, sada mogli bi se vratiti u povijest pa vidjeti kako je bio koncipiran Dom naroda prije nametnutih ustavnih promjena, mislim iz 4. mjeseca 2002. Dakle, nije bilo tada nekih famoznih trećina. Tada se unutar klubova donosile odluke nadpolovičnom većinom. Dakle, izbor predsjednika federacije i svega onoga što je kroz to prolazilo je bio na neki način logičan. Međutim, sada kad imate mogućnost da jedna trećina čitavog kluba može kandidirati predsjednika federacije kojeg ne moraju potvrditi oba kluba, nego samo zastupnički dom u parlamentu federacije gdje znamo čija je većina, onda oprostite, to je segment također jedan diskriminacije koji očito onemogućava da dvije trećine volje kluba jednog naroda, evo ne mora to biti hrvatski narod, bilo koji drugi, ga anulira u odnosu na neku trećinu nekih koji mogu imati, da kažem, predstavnika, odnosno predsjednika federacije ili do predsjednika iz svog naroda mimo dvotrećinske volje drugih izabranih izaslanika iz tog naroda. Što mislim da nije korektno. Idući tjedan se najavljuje sastanak SDA, HDZ-a. Kako su očekivanja od toga sastanka? Kako su uopće očekivanja od izmjene izbornog zakona? Evo vidimo što vi kroz HNS insistirate uporno. Gledajte, teško je biti prognozer u vremenu koje je na neki način pokazalo do sada da se nije htjelo doći do bilo kakvog kompromisa. Dakle, ali nažalost nemamo druge nego biti optimisti i gledati i pokušavati doći do dogovora. Jer jednostavno druge opcije nema. Možda je malo čudno da i predstavnici međunarodne zajednice kroz, evo da kažem, i ovaj period od prošlih općih izbora gdje je prošlo više od godinu dana, nije formirana vlast na razini države, na neki način šalju poruku da izbori su skoro besmisleni. Čemu izlaziti na izbore, čemu tražiti od građana nekakav demokratski pristup i izbor i glasanje za stranke i pojedince za koje oni misle da će ih dobro predstavljati, ako u konačnici to ne vodi nikakvoj promjeni. Sad se postavlja pitanje da se ponovno uspostavi vlast. Koliko je zapravo ova nova vlast izgubila? Već jednu godinu izgubila, već ulazimo u iduću godinu. Ona je izgubila tu godinu. Kako stvari stoje, izgubit će još određeni vremenski period, jer da se sutra sve dogovori, proces traje, ali teško je, zaista teško predvidjeti da će u nekakvoj skoroj budućnosti doći do kvalitetnog dogovora. Vidjet ćemo će nam, ne znam, budući dani donijeti neke nove ideje, neke nove promjene, neke nove činjenice koje bi mogle pomoći da se dođe do uspostave vijeća ministara, nakon toga i vlade federacije. Ali kažem, sve je to još uvijek, kako bih rekao, vrlo neizvjesno. Gospodine Mečak, hvala vam što ste bili gost Zrcala tjedna. Hvala vama na poziv. Ovoga tjedna održana je sjednica Skupštine HNŽ-a. Između ostalog, na sjednici se govorilo o izmjenama i dopunama Zakona o socijalnoj zaštiti po skraćenom postupku, a naime riječ je o osnivanju ustanove na području županije za maloljetnu djecu koja se budu ogriješila o zakon. Iako nije zasjedala 8 mjeseci, Skupštine navode kako žele ubrzati dinamiku rada, usvojiti sve dokumente za tekuću godinu te od početka 2020. godine nastaviti s normalnim radom. Premijer ističe da je vlada radila iako Skupština nije zasjedala. I mislim da smo u cjelini gledano ostvarili dosta zapažene rezultate. Na koncu to su i birači na izborima kazali, prošle godine na općim izborima. Najveći dio planiranog je ostvaren, neki segmenti smo čak i iznad plana. Istina, mora biti iskren da smo u određenim segmentima mogli malo i bolje, prije svega u zakonodavnom dijelu. Radom vlade zadovoljan je i predsjednik Skupštine. Mnoge planove svoje su ostvarili, imaju određene stvari koje nisu, a mislim da je vlada, bez obzira što je bila period opterećen izbornom kampanjom, najveći dio svojih obaveza uspješno izvršila i mislim da vlada može u proteklom periodu dobiti prolaznu ocjenu, odnosno nastavila je svoj kontinuitet, prije svega
na finansijskoj stabilizaciji kantona. Što se tiče zakona o socijalnoj skrbi o kojem se danas govorilo na sjednici, za njega vlada veliki interes jer regulira status socijalno najugroženijih. Ovim zakonom se predviđa izgradnja centra za maloljetnike koji se budu ogriješili o zakon, a riječ je o instituciji koja do sada nije postojala na području ove županije. Znači, on se bavio izvršavanjem ovih sudskih mjera upućivanja odgojnih centara za maloljetnike koji su počinitelji kaznenih djela. Toga, nažalost, imamo jako puno. Funkcionirao bi po principu provođenje mjera, znači, na dnevnoj osnovi. Znači, kad bi takav počinitelj, odnosno maloljetnik koji je upućen, morao provesti određen broj sati na odgojnom tretmanu i one koje su vezane za cjelodnevni boravak od 15 dana do 3 mjeseca najdalje, za one koji su, koji su u nešto, ajmo uvjetno reći, lošijem stanju. O imenovanju nove vlade još se vode pregovori, a kada će biti poznata imena novih ministara još uvijek se ne zna. Kao mandatar vlade za naredno razdoblje i evo, ja očekujem puni suport stranaka koje će činiti novu parlamentarnu većinu, da čim prije dođemo do kandidata za članove vlade i evo, čim to stranke usuglase, kad se usuglasi konačna parlamentarna većina i ja ću to i formalno predložiti kao mandatar, tako da. Znači, ono što znam da su politike, odnosno predstavnici političkih partija u proteklom periodu rješavali ove neke zaostatke, odnosno pitanja koja nisu bila riješena i dogovorena, i ono što je najvažnije da je to krenulo, odnosno da su mnoga pitanja otpočena. Ja se nadam da ćemo na tom tragu, odnosno u te dobre atmosfere u narednom periodu početi razgovore radi formiranja izvršne vlasti, odnosno vlade Hercegovačke. Kada je riječ o proračunu, predsjednik vlade navodi kako će on i u idućoj godini biti razvojnog karaktera. On će u prvom dijelu biti negdje na razini ove godine, da će mogućnost da se razmatra kroz nastavni prijedlog. Također ćemo obići sve općine, razgovarat ćemo sa načelnicima i gradonačelnicima, vidjet ćemo koje su njihove potrebe i sigurno da će do prijedloga on porasti, da će biti malo veći nego što je sad u ovom razdoblju. Vlade su još jednom napomenuli kako vode odgovornu financijsku politiku, te navode kako je prošlogodišnji suficit kojeg je ostvarila vlada išao jedinicama lokalne samouprave za njihove razvojne projekte, kao i suficit kojeg je ostvario Zavod zdravstvenog osiguranja koji je podijeljen zdravstvenim ustanovama na području HNŽ-a. Član predsjedništva BiH Šefik Džaferović optužio je Hrvatsku da prema BiH vode jednostranu politiku koju je Europska unija već odbacila, dodajući da je riječ o nastojanju ostvarenja ciljeva postavljenih tijekom agresije na BiH, objavilo je Sarajevsko oslobođenje. Odgovorio mu je hrvatski ministar vanjskih poslova Grlić Radman, koji ga je podsjetio što je sve učinila Republika Hrvatska kroz povijest za Bosnu i Hercegovinu. Ima tu svašta pa i nekih prikrivenih ciljeva koji se nisu ostvarili ni tijekom agresije na BiH. Naravno, takva politika Hrvatske u Europskoj uniji je na vrijeme pročitana i europske institucije nisu nasjele na to. Mislim da je hrvatska politika postupajući na ovakav način samo sebi nanijela štetu, jer su pokazali da ne mogu biti vjerodostojan sugovornik u institucijama Europske unije, kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. BiH jednostavno ima svoj europski put, a institucije Europske unije će prihvaćati što dolazi od institucija BiH, kazao je Džaferović. Hrvatski ministar vanjskih poslova ističe kako mu je žao što takve izjave dolaze iz jednog dijela BiH. Podsjetio je kako je Republika Hrvatska dala ogroman doprinos za Bosnu i Hercegovinu. Među prvima je priznala ustavno-pravni subjektivitet BiH, bila je supotpisnica Vašingtonskog, a kasnije i Dejtonskog sporazuma, a zaboravlja se na Splitski sporazum koji je pomogao BiH u borbi protiv srpskog agresora. Hrvatska, koja je najiskreniji zagovaratelj upravo europskog puta Bosne i Hercegovine, i tako da su te izjave doista neobične, one dolaze zapravo istina samo od jednog dijela. Dakle, što opet govori o činjenici da Bosna i Hercegovina još uvijek nije funkcionalna država, a mi želimo da bude. Za novinara Juricu Gudelja izjave Šefika Džaferovića uopće nisu nikakvo iznenađenje. On smatra kako bošnjačka politika na različite načine pokušava obeshrabriti hrvatsku državu u potpori Hrvatima u BiH, a krajnji cilj je svesti Hrvate u BiH na nacionalnu manjinu. Duži vremenski period mi vidimo da je bošnjačka politika
službena bošnjačka politika, da je žestoko neprijateljska ne samo prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, nego i prema Hrvatskoj državi. Unatoč tomu što Republika Hrvatska je uistinu jedan iskreni zagovaratelj euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine, cilj je dvojak, ali je u prvom planu zapravo unutarnje političko pitanje Bosne i Hercegovine, da Hrvati u Bosni i Hercegovini zapravo izgube podršku Zagreba i onda da bošnjačka politika može jednostavnije provesti svoj naum pretvaranja federacije u jednonacionalni entitet, unitarni, građanski sa bošnjačkom dominacijom, gdje bi Hrvati bili pretvoreni u nacionalnu manjinu. Jasno je kako odnosi jednog dijela BiH s Republikom Hrvatskom, kao i s drugim susjednim zemljama, nisu dobri. Vodeće bošnjačke političke stranke, kada god osjeti priliku, spočitavaju Hrvatskoj različite stvari, a pritom zaboravljaju kako se radi o državi koja je punopravna članica Europske unije i NATO saveza. Dok pojedini političari drže moralne lekcije susjednim zemljama, BiH stagnira i sve više zaostaje za svojim susjedima. U Kiseljaku je utorak položen kamen temeljac za novu zgradu Doma zdravlja, čiji izgradnju u ukupnoj vrijednosti od 5 milijuna maraka među ostalima pomaže Vlada Republike Hrvatske. Obraćajući se nazočnima, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas kazao je kako je ovo jedan od projekata kojeg podržava Vlada Republike Hrvatske, a koji uz bolju medicinsku skrb treba doprinijeti opstanku hrvatskog naroda na ovim prostorima. Temeljni kamen za novu zgradu Doma zdravlja u Kiseljaku položili su predsjednik HNS-a i HDZ-a BiH Dragan Čović, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas i Središnjeg ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje Nikola Mažar, načelnik općine Mladen Mišurić Ravnak i ravnatelj Doma zdravlja Kiseljak dr. Nino Baban. Riječ je o projektu vrijednom blizu 5 milijuna maraka. Ugovor za prvu fazu izgradnje od 660 tisuća maraka sa izvođačem radova potpisan je prošloga tjedna. Ovo je jedan, ajmo reći, generacijski iskorak za nas, građane Kiseljaka, samim time što ćemo izgraditi novu domu zdravlja, mi ćemo vjerojatno staviti točku na i što se tiče zdravstva za narednih možda 50-60 godina. Tako da ćemo pored regionalnih trendova, budite sigurni, pratiti europske trendove što se tiče zdravstvene primarne zaštite. Danas je za mene osobno i za sve kiseljačanke i kiseljačane jedan izuzetno značajan i radostan dan. Ono što očekujemo zadnjih 30 godina to je izgradnja nove zgrade Doma zdravlja, budući ova postojeća ne odgovara više potrebama stanovništva općine Kiseljak. Zahvaljujem prije svega našem predsjedniku doktoru Draganu Čoviću, državnim tajnicima gospodinu Zvonku Milasu i Nikoli Mažari na podršci u realiziranju ovog za Kiseljak iznimno značajnog projekta. Mi smo jako puno proteklih godina ulagali u infrastrukturu komunalnu, ali došlo je vrijeme da pođemo ulagati i voditi više brige i računa o zdravlju naših građana, pogotovo onih najmlađih. Posebno me raduje što je Kiseljak mjesto dolaska, ne mjesto odlaska, unatoč što se to događaju ti procesi ovdje u Kiseljaku, ali evo imamo i slučajeva da se posebno mlađe obitelji vraćaju i odlučuju za ostanak i život ovdje u Kiseljaku. Projekt je podržala i Vlada Republike Hrvatske, a kako je kazano, kamen temeljac za izgradnju nove zgrade Doma zdravlja u Kiseljaku je samo jedan u mozaiku čvrstoga temelja zajedništva Hrvata sa dvije strane granice. Vlada Republike Hrvatske je podržala projekt izgradnje Doma zdravlja u Kiseljaku, obzirom da takvi projekti doista su potrebni ovom kraju, potrebni su hrvatskom narodu. Oni daju perspektivu opstanka, dakle ljudi koji žive ovdje, i mi ćemo i dalje podupirati projekte koji imaju dugoročnu korist i dugoročnu benefit za naš narod. Postojeća zgrada Doma zdravlja u Kiseljaku sagrađena je 50. godina prošloga stoljeća i postala je neadekvatna i premala za potrebe korisnika svojih usluga. Nova zgrada ima 4700 četvornih metara. Predviđen je odvojen prostor za hitnu pomoć, a imat će i fizikalnu terapiju, centar za mentalno zdravlje, ordinacije za liječnike, ginekologiju, stomatologiju, pedijatriju, palijativnu njegu. Iako je završetak radova planiran za 2 godine, predsjednik HNS-a i HDZ-a BiH Dragan Čović danas je najavio mogućnost završetka projekta do kraja iduće godine. Danas se nalazimo u središtu naše središnje Bosne, središtu Bosne i Hercegovine, ja bih rekao jednom od najljepših dijelova Bosne i Hercegovine, u našem Kiseljaku. I kako su već naši prethodnici svojim pozdravnim govorima kazali,
uz objekat Duge. Evo, lagano se rodila nada da danas možemo staviti kamen temeljac. Ja ću ohrabriti našeg načelnika da nastavi s ovim projektima i da možda bude onaj ambiciozniji rok za završetka projekta Doma zdravlja, zajedno sa svima nama iz Bosne i Hercegovine koji trebamo vidno pomoći, primarno sa razine entitetske gdje resor zdravstva, upravo imamo resornog ministra i sve naše članove vlade koji trebaju dati mogućnosti da se rastereti općina Kiseljak različitih opterećenja uz pomoć Vlade Republike Hrvatske kroz evo, dva ureda, tu su nam dva državna tajnika koji ostaca pozdravljam i njegovu ekscelenciju veleposlanika, da zajedno gradimo jednu novu budućnost ovdje. Ono što mi je drago, to je načelnik rekao, da su i projektanti i sva ona rješenja upravo ovdje domaća kiseljačka i da će dati jedan doprinos da ovaj biser u prirodi kakva jest neponovljiva ovdje bude jedan sklad u sve ono što će on sadržajno činiti, da Kiseljak činimo jednom modernom sredinom u kojoj će mladi ljudi ostajati, prometnice koje je zadnjih 4-5 godina se osmišljaju kako bi Kiseljak s te strane bio mnogo prohodniji nego što je to bilo prije 10 ili 15 godina. U sve druge projekte koji su osmišljeni u zadnje 3 godine, ja mislim da će nama dati za pravo da svi oni koji razmišljaju o ovoj sredini kao jednom mjestu izuzetnog ugodnog života, imaju pravo da zajedno s nama i zajedno sa našim načelnikom i njegovim suradnicima gradimo i novu strukturu koja će trebati Kiseljaku. Nećemo stati sa Domom zdravlja. Evo, ja ću svoje strane zajedno s prijateljima iz Republike Hrvatske i našom vladom ovdje županijskom, nećemo nju preskočiti, zajedno s načelnikom učiniti sve, ako bude izvedivo, čak do kraja iduće godine da bi ovaj projekat završimo, da onda idemo sa novim projektima, jer mislim da ima puno toga što trebamo uraditi u Kiseljaku i ne samo Kiseljaku. Čestitam načelniku na ovim ambicioznim planovima koje se zadnjih nekoliko godina provode ovdje i evo, stavljam se na dispoziciju do kraja da budem pomoć u realizaciji svih projekata koji čekaju na razrješenje. Pored Vlade Republike Hrvatske, projekt je podržan iz proračuna općine Kiseljak te federalnog i županijskog ministarstva zdravstva. Tiče primarne zaštite, ovo je svakako veliki korak jer koliko sam upoznat da poslije rata na području naše županije rijetke su investicije koje radi se od nule, obično se rade nekakve dorade, zamjene stolarije, proširenje postojećih prostora. Svakako bih pohvalio načelnika općine i lokalni menadžment Doma zdravlja koji se odlučio na ovakvu investiciju. Ministarstvo naravno podržava ovakve projekte. Kako je kazano, izgradnjom nove zgrade Doma zdravlja, Kiseljak će postati mali regionalni medicinski centar. Nakon svečanosti u zgradi općine Kiseljak održan je sastanak predstavnika Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske s načelnicima i predsjednicima općinskih vijeća, predstavnicima Hrvata iz Srednjobosanske i Zeničko-dobojske županije. Kako nam je kazao gospodin Milas, cilj je utvrditi prioritete koji će osigurati što bolje uvjete života i razvoj ovog kraja Bosne i Hercegovine na dobrobit hrvatskog naroda, ali i na dobrobit svih koji žive na ovom području. U Mostaru je ovoga tjedna potpisan ugovor o izgradnji tunela Ivan u sklopu autoceste A1, odnosno na budućoj dionci od Tačina do Konjica. Vrijednost radova je oko 111 milijuna konvertibilnih maraka, a ugovor su potpisali direktor javnog poduzeća autoceste Federacije BiH Adnan Terzić, predstavnici izvođača radova te resorni ministar Denis Lasić. Ovaj tunel bit će dvocjevni sa po dvije trake i proće kroz planinski prijelaz Ivan Sedlo. Ukupna dužina desne tunelske cijevi je 1721 metar, dok će lijeva traka biti duga 1761 metar i bit će pozicionirana ispod postojećeg tunela Ivan na magistralnoj cesti M17. Iako za neke možda mali korak, za nas koji tu radimo je ogroman korak, a mislim i za koridor Federacije i za Bosnu i Hercegovinu. Također i igor korak za naše firme koje ulazi u ugovorni odnos sa autocestama Federacije Bosne i Hercegovine. A firma koja ulazi u ugovorni odnos sa autocestama kako bi vršila radove na ovom tunelu je Euroasfalt, koja je zahvaljujući dosadašnjem radu na koridoru prerasla u regionalnu firmu, pogotovo kad je tunelogradnja u pitanju. Znači, ono što koridor znači za Federaciju i za Bosnu i Hercegovinu se vidi već prema tome da imamo nekoliko firmi koji su postali regionalni igrači.
Tunel je projektiran da se izvodi po novoj austrijskoj tunelskoj metodi gdje se vrši brzo zatvaranje iskopanog prostora. Početak radova očekuje se kroz 2 mjeseca, a rok završetka je 30 mjeseci. Mi ćemo već početkom idućeg mjeseca krenuti sa organizacijom gradilišta, što znači izrada pristupnih puteva portalima tunela sa strane Bradine i sa strane Tarčina. Krenut ćemo sa instalacijom infrastrukture, betonara i sveg ostalog što tome pripada i očekujemo da ćemo nekad početkom iduće godine u januaru krenuti sa iskopom tunela. Poznavajući način na koji funkcioniše i radi Euroasfalt, ne sumnjam da ćemo taj rok sustići. Ministar prometa u vladi federacije Denis Lasić ističe kako se na ovaj način potiče rast gospodarstva u čitavoj federaciji, te navodi kako je važno što sam projekat izgradnje vodi domaća tvrtka. Kao što ste možda primijetili u posljednje vrijeme, u ovu godinu dana, da se sve češće i susrećemo na ovaj način, da sve više potpisujemo ugovora, što je sigurno vjetar u leđa svakako i gospodarstvo federacije, samim tim i države, a samim tim smo probudili i svu građevinsku infrastrukturu što se tiče koridora. Drago mi je što je izvođač naša domaća firma, što su sve naše firme građevinske, tako reći, u punom kapacitetu angažirane na koridoru. Gradnja ovog tunela koštaće oko 111 milijuna maraka bez PDV-a, a novac je osiguran od Evropske banke za obnovu i razvoj. Završetak radova se očekuje na proljeće 2022. godine. Jučer je obilježen blagdan svih svetih. Toga dana slavimo one svece i svetce koje je crkva proglasila svetima, kao i one koji nisu proglašeni svetima, ali su svojim životom ostvarili ideal kršćanskog života, te su njihove duše ušle u Kraljevstvo Božije. Svetkovina svih svetih je zapovjedna svetkovina u katoličkoj crkvi. Jedna je od 4 zapovjedne svetkovine, osim, odnosno uz sve i nedjelje koje nas kao kršćane i vjernike vežu da se Bogu pomolimo i da Bogu preporučimo sebe i svoje živote. Na poseban način danas slavi crkva sve one koji su proglašeni, to jest koji su kanonizirani u crkve proglašeni svetima, ali i sve one neznatne ljude ili neznane koji su svojim životom zaslužili nebo, ali crkva nije proglasila svetim. Znači, u jednoj svetkovini slavimo sve one koji su u biti ostvarili cilj svoga ovozemaljskog putovanja, to je susret s nebeskim ocem. Ljudi često brkaju blagdan svih svetih i dušni dan. Tako je. U biti danas bi trebali biti svi u crkvi, a sutra svi na groblju. Međutim, budući da su mnoge župe koje imaju i mnogo grobalja na terenu svojih župa, onda svećenici iskoriste i ovaj današnji dan kako bi pohodili groblja, a u biti usko je i vezano. Jer mi se molimo danas svetima da nas u životu čuvaju i prate i naravno da svoj život usmjerimo na put spasenja. A na poseban način i volim to kazati da kao kršćani, kao vjernici se uvijek potrudimo na svoj način vezati ova dva blagdana i svetkovinu. Sutra je blagdan dušni dan, a danas je svetkovina svih svetih. Znači da mi svojim životom trudimo se ostvariti onu svetost na koju nas Bog poziva. A svetost je Božji dar, ali je i čovjekov izbor. Sad je samo pitanje tko je od nas spreman sudjelovati na tome izboru i na putu svetosti. Gledali ste Zrcalo tjedna. Hvala vam na pažnji i svako vam dobro.